Miki, lijepo te pozdravljamo. Hvala ti što si našao vrijeme doći u našu lijepu vrhunsku vinoteku Viola. Apropo sve tvoje lijepe knjige, jedne zanimljive priče o konobi. A konoba i vino apsolutno idu zajedno. Prvo, hvala na pozivu. Vrlo se ugodno osjećam ovdje u ovom ambijentu i premda je on, recimo to tako, diametralno suprotan mojoj priči o konobi, ali vino i čovjek i dobra volja se uvijek na neki način nadopunjavaju, pa prema tome nije toliko važno kakav je ambijent, bitno je da čovjek ima tu dobru volju. Ja sam sa zaista dobrom voljom napisao tu knjigu, bolje rečeno ispričao sam tu priču o konobi, za koju kažem da nije samo priča o konobi, ona je zapravo priča o nama, ona je priča o težaku, o čovjeku. I ono što je najvažnije, kroz tu priču o konobi, zapravo pričam priču o Dalmaciji, pričam priču o Hrvatskoj, o našoj tradiciji, o našoj baštini i pričam priču o našim prepoznatljivostima, o vinu, o ulju, o slanoj srdeli, o pršutu, o siru, o klapskoj pismi. Dakle, pričam o onome što mi zapravo jesmo. Znam da pišeš pjesme, putuješ, radiš i reportaže, no ipak na ovaj način dao si sebe na očuvanju naše kulturne dalmatinske baštine. Koliko čovjek poput tebe treba uložiti energije, truda, znoja i znanja da bi evo izrasla ovakva jedna lijepa knjiga? Pa ja mislim da kao u svemu treba imati ljubavi. Ljubav je temelj svega. I zaista čovjek treba imati ljubav i prema onome što radiš, treba imati nekakav osjećaj prema tome. Evo, ja sam imao tu sreću da sam iz jedne obitelji koja je sačuvala jednu takvu izvornu, autohtonu, staru, našu dalmatinsku konobu. I upravo iz te konobe, iz te ljubavi koju su mi pokojni djed i otac usadili u mene, zapravo sad tu ljubav prenosim i na svoju djecu, a naravno nudim je i svima onima koji u toj tradiciji, u toj baštini prepoznaju vrijednosti. A ja mislim da su tradicija i baština sigurno dobre i kvalitetne vrijednosti koje bi mi trebali zapravo i čuvati, ne samo da bi prenijeli na druge, nego zapravo da bi od njih mogli živjeti. Ja to stalno ponavljam da mi od te tradicije baštine možemo dobro živjeti. Samo trebamo eto tu ljubav uklopiti, uobličiti u jedan lijep i kvalitetan proizvod i predstaviti svijetu. Po ovom brzom ritmu življenja, sat i dan jako brzo nam prolaze, jesmo li mi polako i zaboravili na ta povijesna lijepa vremena, na konobu, na običaje, na tradicije? Pa sasvim je sigurno da se naši životi mijenjaju. To je nesporno. Znači, ta dinamika života nas odlači u jednom smjeru. Međutim, upravo je ta priča pokazatelj, i evo ovo mjesto na kraju krajeva u kojem smo mi sada, da nije toliko važno da mi budemo među nekakvim karatilima, barilima, bačvama, u takvim ambijentima, jer njih vrlo malo. Ali važno je da mi taj osjećaj konobe, taj smireni, jednostavni život, na kraju krajeva tu prehranu tradicionalnu, da je znam uživati. Doma, u našim kućama, u društvu, u bilo gdje. Ja bih rekao da je konoba filozofija života. I onda tu filozofiju možemo primijeniti bilo gdje. A naravno, uvijek možemo u mislima makar imati nekakvu konobu.